Večeras u dnevniku donosimo. Drugi je dan Verce Croatia Rallya. Stanje na tržištu nekretnina u Karlovačkoj županiji. Ovogodišnji porast ogroman. Sve više razvoda nakon nepune 2 godine braka. Socijalna radnica objasnila zašto. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Drugi je dan Verce Croatia Rallya. Ovim oktanskim spektaklom središnja Hrvatska i legendarni automotodrom Monza postali su središte svjetske automobilističke kreme, ali i mnogih zaljubljenika u autosport. Podatak kako Verce tijekom godine prati više od 830 milijuna ljudi govori sam za sebe. Za one koji ne vjeruju statistikama, mogli su tijekom dana pogledati kolone ljudi koje su stizale na najatraktivnije pozicije brzinskih ispita. Među posjetiteljima je bila i Anna Nordqvist, potpredsjednica Svjetske automobilističke federacije, koja je uz druge VIP goste u Krašić stigla helikopterom. Well, it's been 24 hours with... Iza mene 24 sata sa mnogo dojmova kako je Hrvatska fantastična zemlja. Ovo je moj prvi puta ovdje, ali imala sam odličan prijem. Do sad je sve bilo sjajno. Vidjela sam dio ove zemlje, ceremoniju otvorenja. Tu je i druženje s vozačima. Zaista sve je bilo fantastično. Manifestacijom su iznimno zadovoljni i svi na lokalnoj razini. Jedan od njih je i načelnik Krašića Josip Petković Fajnik. Po drugu godinu za redom smo domaćini jedne od etapa svjetskog prvenstva u reliju, što je iznimno evo, veliko događanje na razini Hrvatske, a ne samo maloga Krašića ili općine Krašić. I ovaj brzinac je isti kao i prošle godine, znači od Kučera ovdje je start preko Jezerina, gore do granice sa susjednim gradom Ozljem i završava gore kod Vivodine taj brzinac. Sad će biti evo druga vožnja uskoro. Ja sam sretan da smo u prilici biti domaćin jednog takvog događanja. Uistinu smo ponosni i naša turistička zajednica da može biti jedan mali dijelić cjelokupnog toj organizacije događanja. I veselim se evo i današnjoj drugoj vožnji. Prošle godine je bio cijelo vrijeme prekrasan dan, prekrasno vrijeme. Ove godine imamo potpuno druge uvjete. Kišno vrijeme, teške su i skliske ceste, pa je bilo i nekoliko evo, većih izlijetanja, većih oštećenja i vozila. Tako da evo i zbog tih posebni draži ovog motosporta ćemo biti na brojnim evo svjetskim portalima, mrežama, jer se to jako prati, tako da evo mi kao općina uistinu možemo biti ponosni da smo dio te svjetske reli priče na neki način i spremni smo i za iduću godinu i nadajmo se ako se i produži ugovor još značajnije se uključiti, pa ako treba i financijski, jer smatram da je ovo iznimno veliko događanje ne samo za Krašić nego za Zagrebačku županiju pa i cijelu Hrvatsku. U rezultatskom segmentu prvi dan je završio apsolutnom dominacijom Finca Kalle Rovanpera. On je sa svojom Toyotom bio najbolji, a njegovu dominaciju pokazuje podatak kako je već prvog dana drugo i treće plasirane Neuvila i Tanaka u Hyundaijima ostavio iza sebe za više od minute. Kako će stanje na tržištu nekretnina biti ove godine, tek ćemo doznati. No lani je ono u Karlovačkoj županiji donijelo rast cijena kvadrata obiteljskih kuća, a iako neznatan, pad cijena stanova. Većini nas se možda i ne čini tako, posebno kad znamo da kvadrat stana u Karlovcu neki plaćaju i po 1800 eura. No, po službenim županijskim podacima, u Karlovačkoj županiji cijene stanova lani su padale, doduše minimalno, a kuća rasle. Potvrdila je to županijska pročelnica Marina Jarnjević i podsjetila da je županija do kraja prošlog mjeseca morala napraviti analizu tržišta nekretnina za 2021. godinu. Radili su je po podacima Porezne uprave. Na razini Karlovačke županije imamo zajedničko procjeniteljsko povjerenstvo koje je u principu Karlovačka županija i grad Karlovac. I mi smo do 31.3. doista imali
obvezu da napravimo analizu tržišta stanja nekretnina, a ono o čemu se ovdje radi je sustave nekretnina i on se zapravo, tako mogu reći, puni ugovorima iz porezne uprave. Dakle, porezna uprava stavlja ugovore u taj sustav gdje naši djelatnici evaluiraju te ugovore. Dakle, postoje i ugovori koji nisu evaluirani i oni koji su evaluirani do tog datuma. To onda, pojasnila je Jarnjević, znači da postoji mogućnost odstupanja u cijenama nekretnina, no po dostupnim službenim podacima u prošloj godini u odnosu na 2020. stanje nekretnina u županiji bilo ovakvo. Cijena kvadrata stana je u 2021. godini, jer znači govorimo o prethodnoj godini, do 31.3. mi radimo analizu za prethodnu godinu. Dakle, u 2021. godini je cijena 0,22% manja, dakle stana, bilo je 586 u 2020. U 2020. godini, 2021. 584, znači 0,22%. Kuća nam je povećanje kvadratnog metra u iznosu od 33,02% u odnosu na 2020. godinu. A cijene zemljišta, osim poljoprivrednog, rasle su i to znatno. Što se tiče građevinskog zemljišta, povećanje cijene 54,13% u odnosu na 2020. godinu. Dakle, rasla je cijena kvadrata građevinskog zemljišta. Poljoprivredno zemljište je smanjena 38,09% u odnosu na 2020. godine, a cijena šumskog zemljišta nam je porasla 5,7%. Ovdje ne govorim za nekretnine koje se nalaze na području grada Karlovca, ovdje govorim za Karlovačku županiju šire. U Karlovcu je sada kvadrat stana od 1200 do 1800 eura, kuća puno manje, od 600 do 700. Naravno, ovisno o stanju nekretnina, starosti, veličini, lokaciji. Nakon što su pružili novi dom izbjeglicama iz Ukrajine, na prostoru općine Rakovica porastao je broj žitelja, no nizom gospodarskih aktivnosti raste i broj zaposlenih. Više o gospodarskim projektima, ali i komunalnim akcijama u kojim značajnu ulogu ima država, govori načelnik općine Mihovil Bičanić. Nedavno na 16.12. otvoren taj trgovački centar, jedini taki retail centar, jedini taki objekt između Karlovca, Rijeke i Zadra i zaposlio 90 ljudi, što je nekih 4% stanovništva općine. Nisu svi iz općine Rakovica, veći dio je i vidimo po punjenju proračuna da jako dobro radi. Jako dobra potrošnja i vidi se da pun pogodak, jel? Tako da ćemo mi s vremenom sa nam idući korak pokrenuti našu poslovnu zonu. Imamo idući tjedan, ćemo imati javni natječaj za parcele po novim cijenama i gdje već sad po nekim naznakama i razgovorima interesenata imamo već 4 spremne ponude prijave za prostore u zoni gdje će se raditi 2 hale za proizvodnju, radit će se autopraonice i jedan objekt od Stanić d.o.o. koji će raditi jedan više namjenski objekt, više radi kušano domaćih proizvoda i prodaja intertekstila. Tako da će se tu isto pokrenuti neka nova radna mjesta. Isto pregovorim sa državom da pokrenemo poslovnu gradnju. Jednu smo odluku donijeli, još trebamo 2 odluke donijeti. I ja mislim da bi mi kroz godinu 2 dana mogli imati još veći broj. I mislim da će nas vremenom početi rasti broj stanovnika, obzirom na to što će radna mjesta kod nas biti veća mogućnost svega i veća ponuda šireg spektra. Radnih mjesta, tako da mislim da idemo u dobrom smjeru. Načelnik Bičanić predstavlja i općinske planove za idućih nekoliko godina. Pratimo te fondove, svašta nešto prijavljujemo, uglavnom je nešto vezano za turizam. Planuje isto i poduzetnički inkubator, planuje novi turističko informativni centar koji će biti malo multimedijalno puno bolji nego što je sada i to ćemo isto gledati na fondove gurati. Tako da nekim svojim tokom idemo, radimo isto ove komunalne infrastrukture. Trenutno nam je projekt Lička Senica, trebalo bi odluku donijeti odabiru izvođača projekta do negdje do Uskrsa. Ja se nadam da će biti do tada. I sad imaju 2 ponude, hoće li biti žalbe, neće, vidjet ćemo. Ali to je proces koji bi trebalo pokrenuti se kroz neki mjesec, 2 dana. Jel? I kroz godinu i pol bi trebalo imati projekt gotov. I to bi nam riješilo probleme sa vodom dugoročno u špici sezone, tamo od sredine 7. mjeseca do početka 9. Jel? Imamo puno veću potrošnju nego što nam je prinos vode, odnosno dotok, dobavni pravac i da to konačno nakon 70 godina riješimo. Ja vjerujem da za sada svi gore u vladi imaju razumijevanja za to, a vjerujem da ćemo imati još i više, tako da dođemo s projektom do kraja kad dostavimo, znači kako treba stvari, da znamo šta trebamo, točno koliki stoji iznosi, troškovnike i to, pa evo guramo tu stvar.
aglomeracija Plitvička jezera bi trebala uskoro ići na natječaj isto, to je sustav odvodnje koji bi nam definitivno zbog našeg broja turista definitivno trebao, iako smo disperzirana naselja, nije baš toliko priuštiva, ali smo uspjeli prikazati nekakvu priuštivost i mislim da to isto trebalo ići dogledno vrijeme nabava za izvođenje radova van. Značajna pozornost u Rakovici pruža se prometnoj infrastrukturi, ali i nekim drugim za njih važnim projektima. Obilaznica, što je ministar Butković potvrdio, na tomu se zahvaljujem što je konačno se te naše obilaznice rade nakon nekih 20 godina i mislim da bi one za 2 godine mogli bi isto krenuti u gradnju. Od ostaloga pohvalio bi županiju što je pokreće taj prvi ipak u svom trošku, znači razvoj širokopojasnog interneta, jer mi imamo tu jako veliki broj korisnika ljeti pogotovo, gdje onda dolazi do puknuća tih veza i svega, i od ostalih projekata državni su nam taj problem, nam je ta struja. Znači struja kad padne malo kiše ili bude nevrijeme, odmah se iskaču, nije to kao prije da iskače po pola sata, iskače to na par sekundi, ali iskoči. I to remeti radi i uređaja i svega i definitivno treba se poraditi na toj struji. Navodno će HEP staviti neki specijalni transformator gdje će nam povećati kapacitet, ali nama je bitnija možda pouzdanost. Tako da vjerujem da će on isto u tom smjeru uskoro krenuti i to su uglavnom neki naši veći problemi. Jel? Mi lokalnim problema toliko nemamo više s te problemi koje je uključena država, ali ima dosta razgovora u dobrom smjeru ide i mislim da će neke stvari konačno i zakotrljati po tom pitanju. Poljoprivredna proizvodnja na području središnje Hrvatske ima izniman strateški značaj za proizvodnju hrane u cijeloj državi. Iz Ministarstva poljoprivrede naglašavaju kako taj prostor obiluje i prirodnim resursima za tu proizvodnju. Projekte i analize stanja Ministarstva poljoprivrede na ovim prostorima predstavlja državni tajnik Tugomir Majdak. Kada gledamo ovaj prostor, dakle, počevši od slovenske granice koji se proteže, dakle Karlovačka županija pa prema Sisačko-moslavačkoj pa završetak je sa bosanskom granicom, znači granica s Bosnom i Hercegovinom, on izuzetno obiluje jednim potencijalom, odnosno resursom koji je izuzetno važan danas, to je voda. Dakle, i u budućnosti ovaj kraj ima svoje definitivno prilike u ovom osnovnom resursu, to je vodni potencijal. S druge strane, dakle, proizvodnja voća i povrća je tradicionalna proizvodnja na ovom području. Stočarska proizvodnja se treba obnoviti definitivno. Unatrag 30 godina na neki način brojke su pale rapidno i u to treba ulagati jer današnje cijene, dakle, i svinjetine i govedine, ali i proizvodnje vezano za proizvodnju ovaca i koza jamče siguran plasman, odnosno dobru cijenu. Dakle, s druge strane imamo poljoprivredne površine na području ove dvije županije koje mogu se staviti u funkciju proizvodnje kako krmiva, tako i s druge strane osnovnih žitarica. Dakle, svi preduvjeti postoje za revitalizaciju prije svega stočarstva, ali i za poljoprivrednu proizvodnju u sektoru voćarstva i povrća vezano, čak i za postoji prostor za intenzivnu poljoprivrednu proizvodnju. Majdak naglašava kako je posebno važno što na ovim prostorima postoji industrija koja je spremna sve proizvode sela finalizirati. S jedne strane, dakle, Gavrilović u Petrinji, s druge strane PPK u dakle, Karlovcu, kao dvije stožene mesne industrije na području ove dvije županije, ali razvijaju se i mali pogoni. Evo, kroz naše investicijske cikluse dolazi do razvoja malih preradbenih kapaciteta. Klaonica je upravo danas kreće ovaj savjetovanje, naš natječaj za financiranje malih klaonica na obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima. Dakle, potičemo i ovaj tip prerade kako bi kroz dodanu vrijednost ovih proizvoda, kroz zaštitu istih, evo na području Sisačko-moslavačke županije pokrenuta je zaštita dvije kobasice, sisačke češnjovke, odnosno banske, odnosno banijske kobasice, koje će imati dodanu vrijednosti, omogućit će i poljoprivrednicima, dakle, razvoj s jedne strane preradbenih kapaciteta, ali i iskorištenja poljoprivrednog zemljišta koje je na području ove dvije županije još veliki neiskorišteni resurs. U Sisačko-moslavačkoj županiji postoji 180.000 poljoprivrednih površina koje mogu biti obradive, a u ARKOD-u je upisano tek 67.000 hektara. Grijeh je ne iskoristiti taj potencijal. Majdak tvrdi
kako su projekti stipendiranja poput onih u PPK nešto što znatno podiže mogućnost za korištenje tih resursa. Pa definitivno to podržavam. Na tragu je isto tako naših stipendija koje za sada dajemo na području Slavonije, Baranje i Srema za studente na području, dakle, ovih pet slavonskih županija, kako bi ih prije svega zadržali na ovom području, kako bi kroz obrazovni sustav, visokoškolski obrazovni sustav educirali i kako bi oni danas sutra bili nositelji s jedne strane obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, a s druge strane i pratećih, dakle, pogona u industriji, odnosno pa potencijalno i u onoj servisu, dakle, tercijarnoj djelatnosti koja je sve više se prožima kontinentom, dakle nije samo Jadran, odnosno priobalje to koje privlači turiste, već i sam kontinent privlači, dakle, turizam. Evo, Karlovačka županija poslije grada Zagreba najpoželjnija destinacija, dakle, za strane turiste, i u tom pogledu ovaj potez PPK da se osloni na domaće kadrove koji možda, evo, već duži niz godina nisu imali motiva uključiti se u ovaj vid industrije, a danas on ima sve veći značaj, dakle, govorimo o proizvodnji hrane, da to privlači mlade ljude, odnosno da se mladi ljudi orijentiraju, jer ako dobivaju zajamčenu stipendiju, to će rezultirati vjerojatno i dobrim, dakle, dohotkom. U ministarstvu smatraju kako će zanimanja vezana uz poljoprivrednu proizvodnju u budućnosti biti iznimno dobro plaćena. Dugreški park doktora Franje Tuđmana za nekoliko bi godina trebao biti spoj povijesnog i modernog, zdravih stabala i zelenila, uređenih pješačkih staza s društveno-kulturnim centrom. Projekt je vrijedan 33 milijuna kuna, a bit će predstavljen na idućoj sjednici gradskog vijeća. Više od stoljeća star park doktora Franje Tuđmana, odnosno Aningerov park, kako ga stari Dugorešani i danas zovu, izgrađen 1884. za nekoliko bi godina trebao postati jedan od najljepših u Hrvatskoj. A uređenje parka već bi krenulo da nije aglomeracije, jer moguće je da kroz park bude obilazni pravac dok traju radovi, pojašnjava gradonačelnik Tomislav Boljar. Ukoliko aglomeracija završi ove godine u centru grada, ja se nadam da hoće, oni će samo vidjeti da li ćemo krenuti sada na jesen sa sadnjom i uređivanjem parka ili na proljeće. Projekt uređenja parka, koji će donijeti uređene zelene površine, stabla, šetnice, a onda i novi društveno-kulturni centar, bit će pred gradskim vijećnicima na idućoj sjednici. To je vraćanje u prvobitno stanje, ono što je bilo. Znači, imate one šetnice, sva drveća. Napravili smo kompletnu analizu stanja svog drveća u parku. To što znamo koje je bolesno, koje treba liječiti, koje treba obrezati, na koji način ga treba obrezati, na koji način koje treba, nažalost, i srušiti jer su bolesni, odnosno su opasni za kretanje ljudi. A onda imate i parkovne paviljone, imate cvjetnjake, imate dvije vrste rasvjete, imate rasvjetu koja pokriva sve šetnice, glavne šetnice, a imate ambientalnu rasvjetu koja pokriva šetnice kroz park. Ja se još sjećam, neki mlađi Dugoreci se ne sjećaju, stari se sjećaju još malo bolje, imali smo i fontanu u parku i tako dalje, znači na tom istom objektu, na površini gdje je bila nekada fontana, bit će sad ta mini fontana u istom obliku kakva je bila prije, ne neka mega, nego onako pokušavamo vratiti taj park na način da ga ljudi mogu koristiti, da je to njima svakodnevno izletište, boravište, centar događanja vezan za amfiteatar i tako dalje. Sve je usaglašeno s konzervatorima. Elaborat zdravstvenog stanja stabala u parku napravio je Šumarski institut Jastrebarsko. Sredstva u proračunu za uređenje zelenih površina i javne rasvjete su osigurana. Najzahtjevniji dio treba stići iz ITU mehanizma. Cijeli park bi trebao biti negdje oko 34 milijuna kuna. 30 milijuna kuna bi bio društveni DKC, znači društveno-kulturni centar, gdje se seli knjižnica, udruge, razne udruge, znači da dobivaju prostor za
imaju coworking prostor, znači imaju prostor za radionice, događanja, mini koncertna dvorana, kaže mini, koja ima i sjedeći dio, ali nakon sjedećeg dijela, znači te klupe se mogu maknuti, pa može biti stajaći dio, ko tvornica u Zagrebu, jel da možete doći. To je sve unutar parka, ali unutar dvorane, unutar zgrade. Nova zgrada će doći na mjesto postojećih, a one će biti uklonjene neposredno prije početka izgradnje. Budući društveno-kulturni centar bit će pun različitih sadržaja na oko 2000 kvadrata. Kažem, vrijednost te zgrade 30 milijuna kuna, ne mislim samo na zidove, nego mislim na kompletnu postavu sa svim unutra. Unutra je predviđen mini posveta Miroslavu Šutaju, koji je iz Dugarese. Unutra je predviđen i virtualni muzej pamučne industrije. Mi ne možemo napraviti muzej pamučne industrije da šećemo sada kroz pamučnu i tako dalje. Prvo, nije naše, znači privatni vlasnik je, a drugo, ona više nije u onoj funkciji da možete ljude tamo povesti. Znači, ali koristeći novu tehnologiju, znači prvo da uđete unutra, pa kroz slike i video sadržaj vidite na šta je to ličilo, povijest Dugarese i pamučne, a onda kad stavite naočale, imate virtualnu stvarnost, jel, onda možete šetati po tvornici kao da se nalazite unutra. U Centru za socijalnu skrb Karlovac provodi se obavezno savjetovanje u postupku razvoda braka. Sve više parova koji u braku ne provode niti 3 godine i već se nađu u postupku razvoda. Više o ovoj temi doznali smo u centru. Obavezno savjetovanje u postupku razvoda braka i obavezno savjetovanje prije donošenja sudskih odluka u vezi djece u posljednje vrijeme nažalost koristi sve više novopečenih bračnih parova, kazala je socijalna radnica Ksenija Živčić. Razlika je u tome što postupak obaveznog savjetovanja o razvodu podrazumijeva postojeću bračnu zajednicu, a ovaj drugi postupak obaveznog savjetovanja podrazumijeva izvanbračnu zajednicu i znači pokušaj dogovora o roditeljskoj skrbi. Dakle, razvod braka počinje u Centru za socijalnu skrb kroz ta dva postupka. Razvod u stvari počinje kroz ovaj jedan postupak, a dogovor o roditeljskoj skrbi kroz ovaj drugi. I mi vam u prosjeku već jedno 3 godine imamo podjednaki broj. Znači, raspon je za prošlu godinu je bilo 114 pokrenutih i završenih postupaka, a ne znam, 2020. mislim da je bilo 123. Dakle, to je tu negdje. Ono što je značajno reći da ima jako veliki broj pokrenutih postupaka sa vrlo kratkim trajanjem bračne zajednice, to govorimo o vremenu. Dakle, imamo čak pokrenutih postupaka da bračna zajednica nije trajala ni pune 2 godine. Ono što je drugi problem koji ovdje vidimo, to je da ljudi nisu spremni potražiti pomoć u sve mogućnosti koje se nude. Osim Centra za socijalnu skrb Karlovac, tu su i razne udruge u kojima se može potražiti bračno savjetovanje. Često parovi odmah donesu odluku o razvodu, nakon čega pokušavaju postići dogovor oko roditeljstva. U najvećem broju u ovim pokrenutim postupcima roditelji sastave akt koji se zove plan zajedničke roditeljske skrbi. Dakle, u koji se unašaju svi dogovori u vezi njihovog djeteta. S kojim roditeljem će stanovati, kako će viđati roditelja s kojim ne stanuje i tko plaća uzdržavanje za dijete. Tako da u većini slučajeva stvarno ljudi nekako uspiju se uzdignuti iznad i one možda konfliktne partnerskog odnosa i nekako se usmjeriti na roditeljstvo. To je bio cilj ovog novog zakona i ovih postupaka, dakle usmjeravanje na roditeljstvo. Neovisno o tome s koliko godina životne starosti stupe u brak, neki supružnici odluče se razdvojiti i prije nego proslave drugu godišnjicu braka. Ljudi obično imaju jednu rečenicu, emocionalno smo se udaljili. E sad, dosta su ljudi bili u nekakvim emocionalnim vezama puno godina prije braka. A onda kad je zasnovan brak i kad dođe dijete, vjerojatno je priča puno složenija i počinju se emocionalno udaljavati vezano za obaveze koje obitelj donosi. I tu očito postoji malo jedna nezrelost u nekakvim odlukama. Ono što mislim da je propust ovog zakona
a to je da je stvarno trebala postojati neka obaveza uključivanja u savjetovanje prije uopće pokretanja nekih postupaka oko razvoda. Za to je bila predviđen jedan postupak koji se zove medijacija, koji je trebao saživiti jako na području našem i uključiti se u sve nekakve segmente života gdje ljudi bi možda u puno manje slučajeva izlazili u sudske postupke ili ih pokretali, ali evo i tu imamo poteškoća. Nije nadležno ministarstvo još dostavilo ni listu medijatora, ni sve ostalo. Tako da mi uvijek onako kaskamo za nečim u odnosu na ono što zakon propisuje, a mislim da propisuje dosta dobre stvari, to mi kroz praksu možemo vidjeti. Za rješavanje bračnih i drugih obiteljskih problema supružnici se mogu javiti u obiteljski centar, koji je još uvijek podružnica Centra za socijalnu skrb i koji pruža savjetodavne usluge na području različitih sfera života. U posljednja 24 sata u Karlovačkoj županiji imamo zabilježeno 34 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Najviše ih je iz Karlovca, njih 15. Na bolničkom liječenju na COVID odjelima nalaze se 23 osobe. U Zorin domu će se sutra održati susret plesnih ansambala Karlovačke županije. Riječ je o aktivnosti u organizaciji Zoakta i Zakuda Karlovačke županije. Na ovogodišnjem susretu sudjeluje 5 udruga, plesnih klubova s 270 plesača u dobi od 3 do 50 godina i u 22 plesne točke. Suvremeni ples, šov, karipski plesovi i klasični balet. Povodom Noći knjige u ponedjeljak u knjižnici za mlade na rasporedu je kviz znanja Pitanja u slobodnom stilu, namijenjen srednjoškolcima karlovačkih škola. Istog dana na rasporedu je književni susret na kojem će gostovati Morana Rožman, Darko Lisac i Dinko Neskusil, koji će predstaviti svoju knjigu Dobri duhovi grada, izdanu prošle godine, a koju opisuju kao najkarlovačkiju knjigu najkarlovačkijih autora. Umjereno do pretežno oblačno, mjestimice uz kišu. Od sredine dana očekuje se razvedravanje sa sjeverozapada. Jutarnja temperatura zraka od 6 do 11, na Jadranu između 10 i 15, a najviša dnevna od 16 do 21 stupanj Celzijevih. Na Jadranskoj magistrali i na cestama u Gorju mogući su odroni zemlje i kamenja. Pojačan promet očekuje se na gradskim cestama i obilaznicama, a povremeni zastoj na dionicama cesta gdje su u tijeku radovi, osobito poslijepodnevnim satima zbog povećane gustoće prometa. I ove subote odmah nakon dnevnika donosimo satirični prilog Tračevi skorane karlovačkog sirenca. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti i doviđenja.